Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte kako je od ponedjeljka regulirali promet v Zaprešiću. Bili smo i na presici stožera civilne zaštite Krapinsko-Zagorske županije. Budite s nami, lučite nas. Od ponedjeljka 12. travnja u Zaprešiću stupa na snagu privremena posebna regulacija prometa. Radi se o zahtjevnoj dionici u ulici Pavla Lončara u Zaprešiću. Mikrolokacija na kojoj će se izvoditi radovi je u sam odvojak ulice Pavla Lončara. Konkretnije, to je ona dionica uz ulazak u hitnu pomoć. Budući da je od značajne važnosti da funkcionira hitna pomoć, dom zdravlja i da građani mogu dobiti sve što je potrebno u tom smislu, organiziran je sastanak između grada Zaprešića, predstavnika hitne pomoći i predstavnika doma zdravlja Zaprešić. Privremeno stajalište za hitnu pomoć će biti na ulasku u sam dom zdravlja, tako da bi hitna pomoć trebala funkcionirati najnormalnije. Što se tiče samih stanara, stanari će se propuštati kroz samo gradilište. Tamo se očekuje veći manevar građevinskih strojeva i u tome smislu će biti malo otežano, ali će stanari moći ulaziti. Budući da se radi o dionici na kojoj prometuje linija javnog gradskog prijevoza, bus će morati biti preusmjeren. Dakle, linija javnog gradskog prijevoza će ići po ulici Bana Josipa Jelačića. Na Bana Josipa Jelačića biti će uspostavljeno jedno privremeno autobusno stajalište. Autobusno stajalište će biti uz HEP sa obje strane, znači obostrano. Ukinuto će biti autobusno stajalište u ulici Starčevićevoj i u ulici Pavla Lončara neposredno uz dom zdravlja. Što se tiče voznog reda, vozni red autobusa koji će ići po privremenoj trasi na privremenom stajalištu kreće od 8 sati ujutro. Ovim putem molimo građane za strpljenje i razumljevanje s obzirom da se radi o velikom zahvatu i daljnim radovima na aglomeraciji Zaprešić. Ja bih iskoristio priliku pa još jednom zamolio naše sugrađane na strpljenje kada je riječ o novim prometnim regulacijama koje su rezultat ove velike investicije u našem gradu, a to je dakle izgradnja i rekonstrukcija kanalizacijske mreže. Isto tako zamolit ću i za strpljenje s obzirom da i u ovom trenutku su i neke evropske investicije u gradu, pa je to tako izgradnja novih biciklističkih staza koji su na putu upravo na pravcu ulice Bana Jelačića prema Pojatnom. Krenut će i nova izgradnja biciklističkih staza uz potok Lužnicu od našeg komunalnog poduzeća prema Pušći. A isto tako, a o tome ćemo sljedeći put više reći, dijelom će ići i rekonstrukcija cesta i samih parkirnih mjesta, dvije, tri stambena kompleksa u gradu, a koje su rezultat do sada obnovljenih vodnih i kanalizacijskih vodova. To prije svega mislim na Trg mladosti Augusta Šenoe, što će također rezultirati određenim promjenama prometnih pravaca, ali jasno ako želimo našim sugrađanima činiti bolje i prije svega povećati standard dakle prometovanja u našem gradu, onda evo moja molba da svi zajedno budemo strpljivi. Evo u protekla 24 sata evidentirano je 30 novih osoba oboljelih na COVID-19, istovremeno se oporavilo 37, tako da trenutno u Krapinsko-zagorskoj županiji imamo 230 aktivnih osoba, odnosno 728 osoba u samoizolaciji. Ono što je i dalje nepovoljno, to je broj hospitaliziranih. Trenutno se u općoj bolnici Zabok nalazi 41 pacijent sa COVID-19, među 41 je jedan pacijent na respiratoru i nažalost u protekla 24 sata jedan pacijent nam je preminuo, evo ovim putem izražavam sućut obitelji. I ono što je također kod hospitalizacije prisutno, a to je da svakodnevno u proteklih 7 dana imamo
4 do 6, 5 dnevno novih, tako da evo jučer smo imali 4 nova i 4 smo otpustili, tako da je 41 isti broj koji jučer, ali su 4 nova pacijenta. Što se tiče novo oboljeli na 100.000 stanovnika u proteklih 7 dana, trenutno nam iznosi 141, prošli petak smo imali 174, i onaj tjedan prije je bilo 141. Tu se vidi da smo u blagom padu, ali no međutim svi znamo da je bio Uskrs, nedjelja, ponedjeljak, da se nije testiralo, pa evo to je jedan pokazatelj da su brojke u stvari na istom nivou. Što se tiče prema izvještaju Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, Krapinsko-zagorska županija je trenutno na 5. mjestu po broju sedmodnevne incidencije. Ispred nas je Istarska, Virovitička županija, Koprivničko-križevačka i Sisačko-moslavačka. Znači, mi se nalazimo na 5. mjestu, što je za sad vrlo povoljan rezultat. Broj hospitalizirani, u prošli tjedan smo imali prije dva tjedna 29, prošli tjedan 37, danas evo imamo 41. Ovaj rast također potvrđuje sedmodnevni prosjek i on trenutno iznosi 40 osoba, dok je prije 7 dana bio 33, odnosno na tjednoj razini 21% je više hospitaliziranih smo imali. Što se tiče, evo u proteklih 7 dana na respiratoru trenutno uvijek imamo po jednu osobu. U proteklih tjedan dana umrlo nam je, znači 7 dana umrlo nam je nažalost 5 pozitivna osoba, što je u odnosu na tjedan prije, ako se sjećat, su bile 3 osobe. Ili od 27.3. do 2.4. jedna osoba, od 23.3. do 26.3. 3 osobe i od 13.3. do 19.3. nažalost jedna osoba. I dalje se povećava broj pozitivnih u odnosu na broj testirani. Trenutno smo negdje na prosjeku 22%, tako da je evo od ukupnog broja imamo 618 negativnih i 175 pozitivnih koje smo uzeli u proteklom razdoblju. Što se tiče, i to je taj relevantan podatak, broj pozitivni u odnosu na broje testiranja, sredinom veljače taj postotak je bio 5%, zatim je bio 18-19% i danas je 22% u proteklih 7 dana. Već danas, današnjim danom, s obzirom da je jučer testirano 108 osoba, dobili smo rezultate za 30 osoba, to vam govori da smo već na nekakvih 30% i to je onaj broj koji u stvari je zabrinjavajući, jer jednostavno ljudi su pozitivni u odnosu da li se testirali ili ne, i to je broj koji je bio i prikazan u 12. mjesecu. Dakle, znate sami, dakle, još uvijek nam traje ova prva faza, iako smo manje više tu pri kraju, mogu reći evo ukupne brojke, da se do sada cijepilo 2102 zdravstvena djelatnika prvom dozom cjepiva, sa drugom dozom je cijepljeno 1693 zdravstvena djelatnika, te je ukupno, dakle, 3754 doze, koliko je utrošeno, dakle, na zdravstveni sektor. Što se tiče domova za starije i nemoćne, prvu dozu primalo je 1729 osoba, drugu dozu 1343 osobe i tu je, dakle, utrošeno 3072 doze. Imali smo još i 6 doza prvih za hitne službe, žurne službe, tako da je ta ukupna broj, dakle, prvih doza koje su primljeni u ovoj prvoj fazi 3837 osoba. Dakle, to je taj podatak koji nam je bitan, dakle, 3837 osoba u zdravstvenom sustavu i u ovim korisnicima za domove za starije i nemoćne je primalo, dakle, tu prvu dozu. Što se tiče ove druge doze, dakle, ovog cijepljenja osoba koje su starije od 65 godina i osoba koje imaju određene kronične bolesti ili nekakve druge komorbiditete, mogu reći da smo evo do sada isporučili prema našim liječnicima opće medicine, prema našoj mreži cijepitelja,
ukupno dakle 12.240 prvih doza, te evo da sad isto tako isporučeno i 1.164 doza za drugu dozu cijepljenja. Dakle, ukupno je do sada isporučeno 13.404 doze cijepiva. Kao što znate, nekakva zainteresiranost koju evo za sad imamo u našim podacima je oko 18.500 ljudi se prijavilo svojim liječnicima opće medicine koji su zainteresirani dakle, za cijepljenje, te bismo mi dakle, s ovom brojkom od 13.000, znači dođemo da nam otprilike oko još 5.500-6.000 doza bi nam trebalo, dakle da ove sve koji su za sad se prijavili da su zainteresirani, koje bi mogli procijepiti. Ovim putem evo pozivamo ljude, apeliramo da se i dalje prijavljaju svojim liječnicima opće medicine, da se cijepe, da se odluče za taj korak, tako da čim prije evo zaista možemo stati na kraju epidemiji, da možemo se vratiti nekakvom normalnom životu i da sve skupa to na neki način završi, jer je to za sad evo zaista jedini način da se to suzbije je da se ljudi cijepe. Moram reći da, evo, slušali ste i načelnika stožera, gdje zapravo imamo povećanje broja pacijenata u bolnici, 41 pacijent je trenutno u bolnici, 5 je u intenzivnom liječenju. Moram reći da imamo, to govorimo od početka zapravo ovog trećeg vala zadnjih 3 tjedna, da su pacijenti u principu mlađe životne dobi, ali moram se nadovezati na cijepljenje. Ljudi, cijepite se, jer samo cijepljenjem ćemo suzbiti ovu epidemiju. Moram reći da smo mi u bolnici vidjeli ljude koji nisu vjerovali da to pomaže, a danas su na COVID odjelu, a mogli su se cijepiti, tako da ljudi, cijepite se. Evo, to je moja poruka. Evo, za kraj nekoliko informacija što se tiče samog cijepljenja. I prošli tjedan, pa i ovaj tjedan, ja ponovno pozivam sve stanovnike Krapinsko-zagorske županije da se prijave svojim doktorima opće prakse ili na platformu i da se cijepe. Jer, kao što vidite, incidencija povećanja broja u zaraženih na području Krapinsko-zagorske županije raste, ali isto tako treba reći da smo mi na 5. mjestu u Hrvatskoj po najmanjem rastu. Prema tome, 15 županija je ispod nas. Jel? Naravno da to s jedne strane je, ne s jedne strane, to je dobro, ali s druge strane ta incidencija je ipak previsoka. Međutim, epidemiološka situacija je ipak procjenjujemo takva da od ponedjeljka djeca krećeju u školske klupe na isti način kako su i to završili prije Uskrsa. To znači da svi učenici osnovnih škola i nižih i viših razreda kreću od ponedjeljka po modelu A, da srednje škole krećuju po modelu B, odnosno kombinaciji modela A i C, s time da svi maturanti i završni razredi i dalje će pohađati nastavu po modelu A. I dalje se vodimo onom računicom da maknemo otprilike pola učenika iz javnog prevoza kako bi zadovoljili one epidemiološke uvjete u javnom prevozu koje je preporučilo i tražio Zavod za javno zdravstvo, odnosno naš stožer. Ono što bi isto apelirao na zavod i na nacionalni stožer, da se konačno jasno i precizno očituju oko cijepiva AstraZeneca. Da barem u Europskoj uniji imamo isti stav oko toga i da preporuke oko cijepljenja ili ne cijepljenja da budu iste. Za sada mi imamo preporuku da se s AstraZenecom trebaju cijepiti svi. Pomutnju stvara to što neke europske zemlje su preporučili za određene skupine u neki životni dobu se ljudi ne cijepe. Pa bi bilo dobro da to izjednačimo kako ne bi stvarali nedoumice i strah kod ljudi. Sutra jutro bude temperatura oko 6 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 16. Dan bi trebalo biti od jutra oblačni, popoldan bi možda malo i sunca došlo. Puhal bude jugozapadni vjetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala.
Če imate neke zapovedate ili bi šteli da neke dođem snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da će neke organizirate, a poziva ne pošljete, nete me vidlje. A će poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra je subota i slijedi repriza serije Ljeta 50. Lučite nas. U očima